Gledamo kako je to bilo na Koševu u dvije utakmice, pa da onda malo prokomentarišemo. Može, dobro večer, pozdravljam sve gledaoce televizije OBN. Odličnu formu i uspješne rezultate u proljetnom dijelu prvenstva Željezničar je nastavio i u play-offu. Na otvaranju doigravanja grupe Sarajevo, momčad Zgrbavice ubjedljivo je savladala Bosnu iz Visokog sa 3:0. Svi oni koji vole i navijaju za Željezničar ipak se nisu mogli nadati tako visokoj pobjedi. No Željo je vjerovatno iznenadio i sam sebe. Pogodak koji je možda bio odlučujući za dalji tok utakmice i pobjedu Željezničara stigao je u 25. minuti. Subanović je dobro ubacio 16-terac, a kapiten plavih Muaremović glavom matirao Bečirovića. Nastavak susreta također donosi premoć Željezničara. Prilike pred Bosnenim golom redaju se jedna za drugom. U 53. minuti Zubanović je još jednom odlično centrirao, a ovaj put Vazda u svom stilu glavom pogađa za 2:0. Vidjelo se nakon toga da se Željo neće zadovoljiti ovim rezultatom. Za potpuni potop Bosne pobrinuo se najbolji igrač utakmice Hadi Zubanović, koji je 5 minuta prije kraja pogodio za konačni 3:0 i tako približio Željezničar finalu. Željezničar je postao prvi finalista do igravanja za zajedničkog prvaka Bosne i Hercegovine. Plasman u finale Plavica Grbavice ostvarili su nakon pobjede nad Mostarskim Zrinskim od 2:1. Nošen pobjedničkim duhom od prije 3 dana kada je naprosto pregazio Visočku Bosnu, Željezničar je ponovo zaigrao šampionski. Već na startu utakmice moglo se vidjeti da je Enver Hadžiavdić sve karte bacio u napad, dok se njegov kolega na klupi Zrinskog Franjo Đidić odlučio za defanzivniju varijantu. Konstantni ataci plavih ka golu Mostaraca urodili su plodom u 10. minuti. Muharemović je pomalo sretno uz pomoć jednog odbranjenog igrača Zrinskog dodao loptu do Vazde, koju u trku rezantno šutira i to je 1:0 za Želju. Od tog momenta mislilo se da će Željezničar do vrha napuniti mrežu golmana Marića, ali samo 2 minute poslije delirium željnih manijaka pretvorio se u muk. Zrinski je izjednačio. Ivanković je iz slobodnjaka sa više od 30 metara pogodio stativu, lopta se odbila do Prskala koji nije propustio priliku za poravnanje. To je bilo sve iz prvog poluvremena. Drugi dio igre donosi istu sliku. Željezničar napada, Zrinski se odlično brani. Vazda je imao 2 izgledne prilike, ali Marić je pokazao da zna čuvati svoj gol. Neriješen ishod bio je na pomolu, pa su već svi počeli razmišljati o posljednjoj utakmici grupe između Bosne i Zrinskog. Semafor je stao na 90. minuti, igralo se vrijeme sudije Fronliha. Biščević je tada uputio očajnički centar u 16-terac, lopta je iznenada došla do Zubanovića koji se majstorski snašao i glavom prevario Marića. Pobjeda Željezničara više je nego zaslužena, pobjeda koja je otvorila put ka šampionskom naslovu i Evropi nakon eliminacije od Videotona u polufinalu Kupa UEFA prije 13 godina. Vidjeli smo prvo Bosna, nakon toga je Zrinski. Kako je to bilo na terenu? Pa na terenu je bilo, vjerujte mi, strašno teško. Ovo su dvije strahovito teške utakmice u 3 dana. Prva protiv Bosne i Visočke, gdje i mi nismo svjesni stvarno kako smo i tako nadigrali jednu ekipu koja je čitavo prvenstvo bila na prvom mjestu. Onda zatim je došla ova druga utakmica gdje nas je i umor veliki uhvatio, ali na kraju smo izdržali sve i vidjeli smo sami kako smo prošli. Gledajući ovako iz tvog ugla, koja je ekipa bila bolja? Bosna kao prvoplasirana na tabeli našeg prvenstva ili recimo Zrinski kao drugoplasirani sa velikom bodovnom razlikom puno znači iza Širokog? Ja mislim Bosna Visočka je sigurno kvalitetnija ekipa. Mi smo Bosnu dobili, protiv Bosne smo i bolje igrali nego protiv Zrinskog. Bosna je igrala otvorenije tako da smo dali više golova. Za razliku Zrinskog, Zrinski je isključivo se igrao odbranu, igrao su ono što tako reći klasični bunker, povremeno se zlazi našu polovinu. Nas i gol nije htio, onda bili smo i umorni. Jer to je bila druga utakmica, po meni Bosna i Visočka je kvalitetnija ekipa. Pogledajmo sada i tabelu grupe Sarajevo, mada mislim da se tu nema ništa posebno komentarisati. Željezničar je već finalista, Zrinski i Bosna se mogu samo boriti za to ko će biti drugi, znači tu Pirovu pobjedu. Jest, samo da. Grupa Mostar, tamo je još uvijek gusto, utorak bi se trebalo znati, znači sve.